Pa evo, bili smo na ljetovanju pa su biciklovi bili s nama, inače smo iz Vukovara, bili smo u Puli na ljetovanju, ali ovo je povijesni dan za Republiku Hrvatsku i smatrao sam da to ne treba propustiti. Samim tim kad sam već tu bio, bicikl je zakačen na automobilu, prošao sam znači mostom, biciklom, fenomenalan osjećaj. Često idem za Dubrovnik i ovo će nam svima olakšati, nećemo više morati prelaziti granični prijelazi i konačno je Republika Hrvatska povezana, odnosno cijelo.